Pozdrav ekipa, nalazimo se u prekrasnom starom gradu za kojeg nas veže poznata legenda. Naime, za vrijeme osmanskih osvajanja, polovinom 16. stoljeća, Osmanlije na čelu sa Ulamabegom pokušavaju osvojiti ovu utvrdu, ali branitelji su hrabro branili utvrdu i Osmanlije se odluče opsadom iscrpiti branitelje, računajući da će kad im nestane hrane u utvrdi predati ovu utvrdu Osmanlije. Ostade tako utvrdi još samo jedan mali pjevac i jedna mudra strandrica je predložila zapovjedniku utvrde da taj preostali izvor hrane ispuca na Osmanlije. Branitelji na Osmanlije ispucaše pjevca, Ulamabeg zaključi da je branitelji imaju hrane na bacanje i povuče svoju vojsku te prekine opsadu staroga grada Đurđevca. Hrabri branitelji Đurđevca dobiše tako naziv Picoki i danas se tradicionalno slavi ovaj događaj svaki zadnji vikend u lipnju. Ovo je bio mali uvod za našu današnju posjetu javnoj vatrogasnoj postrojbi Đurđevac, pa pogledajte više o njima u današnjoj reportaži. Đurđevcu, kod naših domaćina javne vatrogasne postrojbe Đurđevac, s nama je zapovjednik javne vatrogasne postrojbe, gospodin Matija Markešić. Hvala gospodine Matija što ste nas pozvali, evo mi smo danas došli, iako je malo nije neko vrijeme, ali za vatrogasce mi radimo pod svim okolnostima, jel' tako? Tako je. Hvala što ste došli. Evo, mi smo došli, vani pušta sve, pa rećite nam nešto više o javnoj vatrogasnoj postrojbi, ali ako se slažete u objektu. Može. Za sada samo ovako, evo izvana, nalazimo se znači u gospodarskoj zoni, ste vi smješteni u Đurđevcu i iza nas je zgrada javne vatrogasne postrojbe, policijske postaje Đurđevac, dobrovoljnog vatrogasnog društva, vatrogasne zajednice. Znači vi ste svi smješteni u tom jednom objektu. Evo u ovome objektu. A ovdje je povijesno jedno... Ovo je dio naše povijesti koji seže u 1880. godinu od kad postoji dobrovoljno vatrogasno društvo Đurđevac na ovom području. Tako je. A više o javnoj vatrogasnoj postrojbi ćemo saznati unutra. Pa krenimo. Može. I evo nas gore na katu, u prostoru, ovaj kat čitav, to je drugi kat ove zgrade, to je sve vatrogasni kat. Tako, vatrogasni kat, da. Nešto o javnoj vatrogasnoj postrojbi i općenito o povijesti vatrogastva u Đurđevcu. Možete nam nešto reći o tome? Pa evo, dole gdje smo napravili kratki uvod i gdje ste vidjeli onaj naš povijesni dio, znači ona stara kola, 1880. godina, početak vatrogastva u Đurđevcu, dobrovoljno vatrogasno društvo. Kroz godine imalo svoje padove, svoje rastove, kako se veli. Ovo, na čemu smo sada i gdje smo sada, je zgrada javne vatrogasne postrojbe, koja je sagrađena 1994. godine i od te godine smo ovdje. Javna vatrogasna postrojba je pak nastala 1980. godine kao centar za zaštitu od požara, a onda kroz promjene imena sad je to javna vatrogasna postrojba Đurđevac, koja zapošljava 39 zaposlenika, od toga je 35 vatrogasaca, pokriva područje od nekih 500 km kvadratnih, znači ne pokrivamo samo područje grada Đurđevca, nego i 7 ostalih općina. Oni su suosnivači naše postrojbe s određenim postotkom. Na tom području ima
cirka nekih 25.000 stanovnika po zadnjem popisu. Dobro, vi ste tu, imate JANAF ovdje ima i znači imate dosta tih bušotina i jeste u tome isto imate aktivnosti vezano uz to? Znači, dimenzija ove postrojbe i ovaj broj zaposlenika i sve što ste vidjeli, što ćete još vidjeti je usko vezano uz gospodarsku granu prirodnog plina i nafte, znači INA i JANAF. 1980. godine kad su ti radovi bili izuzetno veliki i jaki i bila je potreba da se osnuje ovako dimenzionirana postrojba, a mi i dan danas za te naše partnere obavljamo radnje na plinskim bušotinama, naftnim bušotinama, osiguranje razne i tako dalje. Je li bilo kakvih većih intervencija na tim bušotinama? Hvala Bogu ne. Znači evo, dobro osiguravati, onda je preventiva je dobra. Preventiva je dobra, evo znači to je sad 42-3 godine, nije bilo nekakvih velikih neželjenih događaja. Odlično. Osim vježbi koje su svake godine i... Dobro, to mora. Što se mora nije teško. Da. Ništa, možete nas onda malo da vidimo tu na katu što imate, osim vas, tu je smještena i vatrogasna zajednica grada Đurđevca i isto tako i dobrovoljno vatrogasno društvo. Točno tako, kako ste i rekli, sve vatrogastvo grada Đurđevca je ovdje stacionirano. Evo, možete krenuti malo za mnom. Evo, možemo pogledati malo. Znači, tu su uredi. Da. Ovdje, znači, smješteni uredi tajnika, ili kako vi to zovete? Računovodstvo. I tajništvo. I tajništvo je tu. I rekli ste 4 osobe. Imate koji nisu vatrogasci zaposleni. Da, imamo 2 ženske osobe, imamo spremačicu i imamo servisera vatrogasnih aparata. Dobro. Znači tih 4. Dobro. I iz ovoga onda se ide dalje. Držimo se tu odmah sa sobom zapovjednika. Tu je znači šef. Ovo je slika o čemu smo pričali na početku. Tako je. Vidjeli smo na krovu garaže, sad kad smo se penjali gore, vidjeli smo da imate solare. Tako je, imamo... To ste nešto novo stavili? Tako je, vlastitu solarnu elektranu, gradili smo sad već prošle godine, 22. uz pomoć fondova Europske unije u omjeru 60-40, ona je proračunom napravljena toliko jaka da zadovolji naše potrebe, to je potrebe cijelog objekta, 68 kW, još ne moramo puno pričati o tome, o nekakvoj isplativosti, jer još nemamo kontinuitet od godinu dana, da bi mogli reći je ovo je super ispalo, jer vidjet ćemo kroz godinu. Pa vjerovatno niste pogriješili. Ali iskreno se nadamo da smo s tim na dobitku. Da. Odlična investicija. Da. Idemo dalje? Da, evo možemo ovdje izaći van. Znači sad je to mali kružni tok. Znači ovo sve prostorije koje vi koristite? Ovo nam je teretana za naše zaposlenike. Znači za održavanje fizičke kondicije koje meni malo fali, ali i dobro, najosnovnije spravice su tu. Tako je, samo volja treba. Samo volja. Samo volja treba da se koristi, da. Neka kolega, ja ću to popodne. Popodne ćemo mi tu. Da. I dalje onda... Imamo kuhinju, imamo blagavaonu za goste, evo ako kad dođete, ako trebate odsjesti da ne putujete i idemo sad na drugi. Idemo sad, drugi, tamo su DVD i... Tako je, tamo je DVD. Ovdje stoluje dobrovoljno vatrogasno društvo Đurđevac, dobro, s tim da imaju još jedan svoj prostor u samom centru grada. Znači stari dom gdje je i stari prostor. I njihova vozila i tamo imaju oni vozila? Vozila su kod nas, sve je kod nas, a oni tamo imaju dom, tam se okuplja mladež, vježba i tako dalje. Super. Da. A to je vatrogasna zajednica grada Đurđevca, znači predsjednik i ono sve kaj ide uz vatrogasnu zajednicu, glazbarnica. Glazbarnica je vezana uz naše... Uz ovu salu tu. Uz ovu salu u koju sad ulazimo.
Glazbarnica zakaj nam je bitna, zato jer imamo evo 100-godišnji Puhački orkestar, vidite tu da su imali i to su veliki koncert. Prošle godine 100. obljetnica. Tako je, 100. obljetnica je bila 22. Odlično, to je odlična tradicija. Tu vježbaju, ovo nam je sala za sastanke, skupštine, obuke, nastavu i sve ono kaj se veže uz nekakav veći broj ljudi kad treba odraditi nekakve događaje. Odlično, sala. Znači tu skupštine održavate tu ili neku već? Tu se održavaju skupštine. Da. Odlično. Prekrasan vatrogasni dom, sve imate. A sad ćemo mi polako otići do operative dole, do garaže. Može. Garaže isto imate velike. Imamo 16 vozila, svih tipova i namjena, sve ono kad nam treba imamo od voznog parka, ne nedostaje nam apsolutno ništa. Mislim da je ista stvar i sa vatrogasnom opremom, koja, evo, moram pohvaliti i osnivača i sve koji na bilo koji način, i državu i na bilo koji način sudjeluju u našem opremanju, i nas same, i sami se opremamo jednom u najvećem omjeru, tako da budete vidjeli sad taj operativni dio i to s čim raspolažemo. Ništa, idemo onda do garaža. Može. Ajde, vodite nas. Ajde. I evo, nalazimo se u prizemlju, odnosno sad smo dole u operativnom dijelu javne vatrogasne postrojbe, tu smo u operativnom dežurstvu, iz operativnog dežurstva se vidi u dvorište i u garaže. Tu vidim, to su ogromna garaža, dupla garaža. 16 vozila je unutra, prosjek nekakvih 12-13 godina. Mladi vozni park. Pa za hrvatske prilike, da. A ovdje je operativni dežurni sa nama, može se predstaviti? Davor Martinčić, vođa grupe. Vođa grupe, ja sam, Davore, čuo da si ti član dobrovoljnog vatrogasnog društva, tajnik, da. I Limena gore Puhački orkestar, sve, i javna vatrogasna postrojba. Pa je dobro, i šta drugo osim vatrogastva? Ništa, samo vatrogastvo i Bravo, svaka čast. Inače, je li danas mirno? Mirno, jedna intervencija, ali manja, tako da... Odlično, ništa neka tako i ostane. Hvala. Dušite sve pod kontrolom. Odlično. A tu sa nama isto i mladi zamjenik zapovjednika, pa ako može se predstaviti. Evo, Alen Škudar, zamjenik zapovjednika. Radim tu već 10 godina, operativa i svašta. Znači, desna ruka zapovjedniku, zapovjedniče li sluša? A nekad sluša, a nekad ne sluša. Moramo i svoja mišljenja nekad iskazati. Tako je. Da. Inače, predsjednik vatrogasne zajednice grada Đurđevca isto. Svi smo u vatrogastvu. Imamo, znači, u našoj zajednici imamo i 8 DVD-ova, plus javna vatrogasna postrojba Đurđevac. Tako da sudjelujemo, svi zajedno kombiniramo i radimo. I intervencije, vježbe, svašta. Odlično. Obuke, sve se onda održava ovdje kod vas Vi ste bili sad gore. Da. Evo, tu je vježbalište, poligon, vozila se ova koriste. Trenutno je i u tijeku je tečaj za osposobljavanje za vatrogasna zvanja. Znači od vatrogasca do dočasnika prve klase. Upisano je 80-ak polaznika, evo, tako da u idućih mjeseci i pol dana nadamo se da ćemo dobiti nove kadrove koji budu osposobljeni da pomažu pri intervencijama i ostalim aktivnostima našim. Impozantni podaci, vidim, uvjete imate, volju, znanja i to imate i interesanata isto ima za vatrogasnu struku, znači uspijete motivirati ovdje i mlađe ljude. Pa mlađe je ovoga dosta teško u zadnje vrijeme, ali evo, zadnjih par godina preko zajednice grada financiramo školovanje za profesionalne vatrogasce, ne znači samo ovo kaj smo sad rekli za dobrovoljne, nego i za profesionalne. Šaljemo ih u školu u Zagreb, sve im je plaćeno i onda od njih očekujemo da to... Znači vi iz dobrovoljnog vatrogastva imate rasadnik za vašu profesionalnu vatrogasnu postrojbu. Pa ajde, idemo to tako nazvati, da. To nam je nekakva ideja, cilj. Odlično. A sad idemo vidjeti još ostale prostorije, pa ćemo zadnje onda u garažu i vozila. Može? Pa krenimo, da vidimo. Znači odmah preko puta
operativno-komunikacijskog centra. Tu se nalazi soba za odmor, da je što bliže garaži, znači nema spusnice. Nema spusnice. Znači i tu odmaraju dečki. Znači dovoljno koliko ima u smjeni vatrogasaca. Slabo se tu spava, vidim ja, to je sve na televiziji, a? Gledaju se kasni filmovi. Gledaj, do 10 sati je ono po rasporedu, a poslije 10 je odmor. Odmor, znači koga ne odmor, iskoristi, sam si je ovoga. Kriv. Da. Ne, idemo onda sada, rekli ste da imate radionu i skladišne prostore. Znači tu je oblačenje. Znači ovaj dio ovdje, garaže, osobna zaštitna oprema. Tako je. Tu je sve. I veze i sve kupe tu. Rasvjeta. I tu je samo, znači, od javne. Samo od javne, da. Dobro. Evo, nalazimo se u dvorištu, izlazimo iz garaže i odmah ovdje s desne strane, tu se nalazi kotlovnica, tu piše na tome i šta ima tu još. Tako, evo, tu nam je toranj s kojega u kojem vršimo vježbe, spuštanje, zadimljavanje, odimljavanje. Koristi za obuku vatrogasaca. Koristi za obuku vatrogasaca, kotlovnica, priručno skladište sa bankom zraka. Agregatima i onim svim kaj nam treba u nekakvom prvom naletu za... I dole skladište još. Pjenila i ostale stvari vatrogasne. Znači, punite ovdje boce sa zrakom, tu je i freza za snijeg. Tako, evo, Mi u Lici ovo recimo nemamo. Dragi zapovjednici vatrogasnih postrojba u Lici, evo imate priliku vidjeti što trebate kupiti svojim vatrogascima da ne opataju. Hvala lijepo na pažnji. I tu se nalazimo pred tim servisom. Tako je, servis vatrogasnih aparata, to nam je ono isto jedna od naših djelatnosti za građanstvo i ostale. I tu se nalazimo, znači, u radioni, tu su dečke, ovo vidim, mlada ekipa. Da, i mlada ima i stare ekipe, znači, servis. I koliko godišnje otprilike aparata? Pa evo, kolega veli sad da je to neki broj blizu 3000. Oko 3000 aparata godišnje. Za područje grada Đurđevca i ovih. Može doći kogod, otkud god, od svakog, da. Ono, najviše naše gospodarstvo, iz zone, iz... I to vam je neki dodatni prihod isto. To su nam dodatni prihodi kojima financiramo sve kaj nam treba, ne? Odlično. A sad idemo do onoga najinteresantnijega našim gledateljima, a to je vaš vozni park, pa ćemo onda do garaža. Može. Krenimo. I evo nas u garažama javne vatrogasne postrojbe Đurđeva, sa nama je zamjenik zapovjednika s kojima smo malo prije bili gori. Alene, ti ćeš nam malo o vašem voznom parku. Pa evo, nalazimo se ovdje, ovo je novije vozilo, tako? Tako je. Znači ovo je najnovije vozilo, stiglo nam je 2019. godine, dugo navalno. To nam je sad, znači kako je stiglo, to je vozilo s kojim izlazimo na najviše intervencija. Opremljeno je znači sa 2800 litara vode i 500 litara pjenila. Kapaciteta je znači 6 osoba, 4 plus 2 napred. Momčadska kabina i sve, klasično navalno vozilo. To je ovo iz programa... Zadnje, iz programa znači... regionalnog razvoja Europske unije, neki sredstva Europske unije, ali tako, Europskog fonda. Više o ovome vozilu, dragi gledatelji, možete pogledati na našem kanalu ovo vozilo od Dobrovoljnog vatrogasnog društva Otočac, identično je ovom vozilu i tamo smo ga detaljno pregledali, pa možete otići na taj video i pogledati, a mi možemo do sljedećeg vozila. Sljedeće u nizu vozilo nam je vatrogasna cisterna, ona je kapaciteta 7800 litara. To je ovaj Actros 18360. Tako je. Koja je to godina? To je znači 2008. godina. Uz vodu imamo znači pjenilo, te je opremljena i sa pumpom 30/10, znači malo jača pumpa.
ima top, znači bacač vode I pjene. i pjene. Da. I on je prateće vozilo ovom vašem navalnom Znači u vozilu. slučaju neke veće intervencije, požar kuće, štaglja, izlazimo znači sa navalnim i sa cisternom. Inače, već kad smo kod cisterne kao opskrbe za sredstvo za gašenje, kako je hidranska mreža pokrivena? Jel vam... Većinom je hidranska mreža dobro pokrivena i održavana na našem požarnom području. Tako da, ali u slučaju da nema hidranske mreže imamo znači dovoljno vozila sa dovoljno kapaciteta, u slučaju da nema hidranske mreže izlazimo sa više vozila sa više kapaciteta vode. Tako da nam se još nije dogodila intervencija da smo ostali bez vode. I da ste imali tog problema. Tako, nikad nismo imali tako. Ništa, onda idemo do sljedećeg vozila, ovo je vjerojatno tehničko vozilo. Ja? Tako je, da, to je naše tehničko vozilo, kako i samo ime govori, on s njime izlazi na tehničke intervencije. Bilo to prometne nesreće, bilo to poplave, bilo to neka za podupiranje, znači u slučaju poplava imali smo znači... To je ovaj Atego 1328, tako. To je ja mislim iz programa vlade bilo isto, 2008. godine ili koje godine, tako nešto. 2008-2009. godina. Odlično. Da. I onda možemo ići dalje, sljedeće vozilo je... Ovo nam je također navalno, kratko navalno vozilo, do dolaska, evo kako smo rekli, dugog navalnog, ovo nam je bilo prvo vozilo za izlazak. Isto je upremljeno sa 2800 litara vode, pjene i imamo hidraulička alate. Jel on ima kaps na sebi? Ima, znači vozilo ima kaps. Isto od programa vlade, sa ovim tehničkim vozilom to je nekako... Znači to vozilo Unimog, vidjet ćemo kasnije, i ovo su stigli znači u isto vrijeme. Iz toga programa. Da. I na njemu imate, znači to je navalno, ali tehničko vozilo vama služilo i za... Jel ima hidraulika na njemu? Ima, znači kako sam rekao, ima hidraulička alate, razopod, škare, cilindre, sve. Nisam skužio odmah na startu. I imamo vitlo, evo serantovsko, kao što vidite. I onda idemo do jednog malog starijeg vozila, ajmo reći da je starije, to je nekome super mlado, to je nešto više o njemu? To je znači isto, reklo bi se, šumsko vozilo, izlazimo na intervencije većinom kad se tiče požara otvorenog prostora, opremljeno je isto sa 2800 litara vode, imamo bacač vode i pjene, ima i pjene 250 litara, pumpa je 28/10, znači 2800 litara u minuti. Kako sam rekao, izlazimo više na požare tipa otvorenog prostora, požare polja, šuma gdje je pristupačnije i slično. Dobro, kao prateće vozilo, vjerovatno šumskom vozilu nekome, ili manjima vozilima za opskrbu i tako. Tako, čak nekada i kao prvo vozilo izlazi. Pokazalo nam se dosta zahvalno. Dobro, dalje? Hoćemo tam iza. Može, znači, imamo ovako, iza imamo i vozilo tam 150, to nam je isto šumar, opremljeno je sa 1000 litara vode, kubik, ali imamo visokotlačni modul, tako da možemo isto da koristimo kod požara šuma, kod požara oranica i otvorenog prostora. Da, ovako slično jedno vozilo smo vidjeli u DVD-u Rasinja. Da. Oni imaju, oni su ga baš za požare otvorenoga, ima malo više vode i sve, pa eto ko želi može pogledati na videu DVD-a Rasinja gdje ima ovako jedno vozilo, oni su ga nanovo sve dotjerali su ga i baš je odlično za požare otvorenoga. Inače su nam ta dva vozila, 808 i taj 150, tam dosta izlazili u priobalje, su nam bili na dislokacijama. Znači idu dole. Dok je ljeto bilo. Zadnje 2 godine nisu, ali u dosadašnjem dijelu su dosta. Znači, osim vaših intervencija idete i na dislokacije? Tako je, da, u ljetnom periodu bili smo evo i na otoku Lastovu, u Divuljama, popunjavali smo i tako da smo evo i tamo aktivni kad se tiče ljetnih sezona. Bravo. Da. Idemo onda do ovog sljedećeg vozila, a ovo je vozilo isto iz onog programa vlade, otkud je i ovo tehničko i ovo navalno vozilo kratko, je li tako? Tako je, znači to je Unimog U500. Mi smo ga malo pojačali kad se tiče vode, tako da sad ima zapremljeno skoro 5000 litara. Kako ste to uspjeli? Nadogradnja neka unutra. Vlastiti projekt nadogradnja, još smo dodali znači 3000 litara vode. Prije 3-4 godine smo ga nadogradili. Odlično. Isto ima visokotlačni modul, pjenilo. I koristite ga za požare isto na otvoreno. Da, to je šumar, znači šumar.
šum za otvoren prostor. I ono je isto izlazilo znači, na dislokacije dok smo imali... To je isto to neka 2008-2009 godina, to je... Sve su, znači ta vozila koje smo rekli koje je programa ta 3 Vlade vozila, su da. ušli iz toga programa, da. A ovdje onda vidimo imate i Ovdje imamo znači čamac. brod čamac za spašavanje ili rad na vodi, jel? Tako. Kako smo mi to učili u školi, radovi na vodi. Da, radovi na vodi, u slučaju, evo, blizu nam je rijeka Drava. Dobro. Imali smo, evo, većinom vježbe, ali i intervencije gdje nam je zatrebalo prevesti osobe s jednog mjesta na drugo i... U poplavama i tako. U poplavama, da. Bili smo kod DVD-a Molve, tamo ima blizu jedno jezero, interesantno imena Čingi Lingi. Da. To nikad neće zaboraviti. Da. Oni su I sljedeće ovo vozilo... Ovo nam je akcidentno vozilo. Ono nam služi za intervencije prilikom nekih većih akcidenata. Dobro. Da li se slažete, pošto ovo je vozilo, rijetko ima u Hrvatskoj ova vozila, mislim da je to isto iz ovoga programa Vlade, ali nekih 7 samo vozila, ja mislim da je ovakvi bilo, pa da li se slažete da napravimo jednu posebnu reportažu samo o ovom vozilu? Može. Dobro, onda nešto više o ovom vozilu ćemo u našoj sljedećoj reportaži. Znači, pored akcidentnog vozila i iza navalnog vozila novoga nalazi se zapovjedno vozilo. Da, to je isto, znači, među novima, u stvari najnovije zapovjedno vozilo. Ono nam je stiglo iz projekta opće korisnih funkcija šuma. OKFŠ-a, tako zove. OKFŠ-a, znači to je Ministarstvo poljoprivrede financiralo. U planu je nadogradnja visokotlačnog modula. Za sada nam služi, znači, za izvide i prijevoze vatrogasaca. Znači zapovjedno vozilo klasično. I sad smo prošli u ovoj garaži sva vozila, ali vi imate još vozila koje se nalaze u susjednoj garaži, je li tako? Kako bi se kod nas rekao, limenki sa strane. Može. Onda idemo tamo. Može. Ajmo. I evo nalazimo se u ovoj nadogradnji ove garaže. Kako vi zovete? Limenka, pomoćna garaža. Dobro. I tu se isto nalaze vozila dva koja su, kasnije ćemo do njih, a ovo je ovdje vozilo, znači za prijevoz opreme. Da, ljudstva i opreme. Dobro. Kao što je vidljivo. Inače tu su nam parkirana evo i ova dva vozila koja su tu ispred. Dobro. To vozilo za prijevoz ljudstva i opreme, te još jedan kombi. Te dva zapovjedna vozila, Hyundai Tucson i Dacia Duster. Aha, to ćemo snimiti isto. Da. A idemo vidjeti ove onda vozila što su izvučene van. Da. I evo nalazimo se kod ovih vani vozila, tu iz ove limenke. Da. To je kemijsko vozilo, tako? Da, ovo nam je kemijsko vozilo. Osim vode imamo specifično da imamo 500 kg praha. Budući da imamo metaluršku industriju, u blizini je kotlar, cinčaona, ono nam služi u slučaju gdje smo, evo, nažalost imali požar nedugo u cinčaoni gdje smo, evo, morali internirati s tim vozilom. I od CO2 on isto ima kao? Da, i CO2. Banka CO2. Banka CO2, 2 puta 250 litara. Dobro. I, kao što smo rekli, kemijsko vozilo. Kemijsko vozilo, da. I onda, evo, kod zadnjeg vozila danas nalazimo se tu kod vozila za spašavanje, gašenje i radove na visini. Tako da, to je naša hidraulična zglobna platforma Mercedes 1124, 99 od 2000. godište. Nominalni rad na visini je 22 metra. Znači možemo izvršiti radove na visini, gasiti požare i sve zadatke koji se stave pred nas. U košaru imate i voda dolazi gore. Tako je, da, spojeno da možemo i gasiti iz košare. Dobro. A plan nekakvih autoljestvi nove ili nešto? Želje za vozilom za autoljestvo novom platformom postoje i nadamo se da ćemo, ukoliko se pokaže mogućnost, bilo kakva realizirati to. Ali za sada smo zadovoljni evo i sa ovim vozilom. I evo nas na samom kraju današnjeg posjeta javnoj vatrogasnoj postrojbi. S nama su bili naši domaćini, zapovjednik i zamjenik zapovjednika. Zahvaljujemo se ispred Croatian Firefighters tima na gostoljubivosti.
na svemu što ste nam isprezentirali, pokazali. Impresivno objekat, vatrogasni dom, impresivni vozni park, ali i povijest sama tu vaša Đurđevca, stvarno prekrasno. Eto, zahvaljujem se, pa nešto za kraj. Hvala vam prije svega na dolasku, hvala vam što imate entuzijazam za pratiti vatrogastvo u Hrvatskoj i hvala na tome što ćete obuhvatiti ovaj naš đurđevački kraj i napraviti dobar video o ovome svemu. Evo, mi ćemo se potruditi. Alene, hvala ti puno na prezentaciji vozila. A vi, dragi gledatelji, pretplatite se na naš kanal, besplatno je. Ako želite da posjetimo i vaše dobrovoljno vatrogasno društvo, vašu vatrogasnu postrojbu, profesionalno ili dobrovoljno, ako imate neko novo vozilo, novi vatrogasni dom, ali i stari, mi ćemo vrlo rado doći, posjetiti vas i napraviti reportažu o vama. Do tada, pozdrav iz Đurđevca, od ekipe iz javne vatrogasne postrojbe Đurđevac i Croatian Firefighters Team. Pozdrav!